Jučer je cijela javnost Republike Hrvatske mogla vidjeti alternativu. Alternativu koja nudi destrukciju, opstrukciju, nedoraslost, nošena mržnjom. 13% oporbe jučer je pokazalo ne samo nepoštivanje i pokušaj blokade rada Hrvatskoga sabora, blokade rada predsjednika i Vlade Republike Hrvatske, nego apsolutno nepoštivanje izvješća o stanju nacije, problema hrvatskih građana, geostratešku situaciju, sve ono što je ključno i bitno i na što hrvatski građani imaju pravo. Oporbi jučer nije bio bitan ni sadržaj, ni interes javnosti, ni interes hrvatskih građana, bio je bitan samo njihov interes kako stvoriti incident, kako stvoriti kaos, kako stvoriti anarhiju. Taj dio incidentne, limitirane oporbe, koja je svjesna da ne može u normalnim uvjetima u jednoj argumentiranoj raspravi koja je vođena u duhu parlamentarizma dobiti naklonost birača jer nemaju konstruktivne prijedloge, nemaju konstruktivne programe, nemaju protuargumente na rad Vlade Republike Hrvatske, je pokazala, nažalost, ono što je možda i najopasnije jučer viđeno, a to je da u sljedeći godinu dana do održavanja izbora od te incidentne ekipe možemo očekivati stvaranje kaosa, stvaranje ekscesa, stvaranje atmosfere izvanrednog stanja. Vidjeli ste jučer Benčić i Bulj zajedno, jedni lupetaju, drugi prijete narodnim seoskim stražama koji će pucati na migrante. Da li stvaranje kaosa, nereda, nesigurnosti je u interesu građana Republike Hrvatske? Da li stvaranje kaosa je u interesu sigurnosti i stabilnosti svakoga građanina Republike Hrvatske ili je to u interesu par pojedinaca koji zlonamjerno zloupotrebljavaju i Hrvatski sabor i Poslovnik Hrvatskoga sabora i svoju časnu poziciju koju su dobili zahvaljujući povjerenju hrvatskih građana. Nadam se i vjerujem da ovo što su jučer hrvatski građani doživjeli i vidjeli se više nikada neće ponoviti u parlamentarnoj povijesti Republike Hrvatske, jer svaki saborski zastupnik ima niz mogućnosti kako obraniti i argumentirati svoj politički stav, svoje neslaganje, u konačnici može doći kao i kolega Kapulica i ja ovdje pred vas i na taj braniti svoj politički dio, a ne blokadom najviših izvršnih i zakonodavnih tijela Republike.